Poštovani gledatelji, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Hronika Sana i sadržaja ukratko izdvajamo. U zaseoku Budimu u mjestu Lukavice kod Sanskog mosta sutra u 10 sati će biti obilježena 32. godišnjica zločina kojeg su srpske snage počinile nad 14 članova porodice Alibegović. U znak sjećanja na nevine žrtve u Budimu prije nekoliko godina podignuta je spomen česma i izgrađena fontana, gdje će i ove godine prigodnim vjerskim programom biti obilježena godišnjica stradanja porodice Alibegović. Oni su 1. augusta 1992. na prevaru odvedeni do potoka Hatiraj, gdje su brutalno ubijeni i ostavljeni. Dan poslije pronašli su ih članovi porodice i mještani te ukopali tijela koja su nakon rata ekshumirana i dostojanstveno ukopana u haremu Lukavičke džamije. Pozivamo familije ubijenih, civilne žrtve rata i sve druge građane da sutra u 10 sati prisustvuju obilježavanju godišnjice zločina nad nedužnim civilima iz porodice Alibegović i na taj način date svoj doprinos nezaboravu tog zločina, kako se u budućnosti nikad i nikom ne bi ponovio, a počinioci zločina kaznili, navodi se u pozivu organizacijskog odbora. U subotu 3. augusta u 11 sati bit će upriličeno otvorenje spomen obilježja Jama Zvečarka za 11 ubijenih Bošnjaka iz Sanskog mosta i Bosanske Krupe stradalih za vrijeme proteklog rata. Spomen obilježje izgrađeno je kod jame Zvečarka, 30 km od Sanskog mosta prema Bosanskoj Krupi, pored regionalne ceste u blizini Lušci Palanke, tačnije u naselju Gornja Majkić-Japra, zaseok Stjepanovići. Na spomen obilježju nalazi se ploča sa imenima 11 stradalih Bošnjaka, od kojih su sedmorica iz Sanskog mosta, a četvorica iz Bosanske Krupe, čija su tijela iz ove prirodne jame ekshumirana 2006. godine. Ubijeni sanjeni, od kojih su petorica iz Okriča i svi su se prezivali Kaltak, te preostala dva stradala civila iz Pobrježja u ljeto 1992. godine, pokušali su preko Grmeča da pronađu spas u tada slobodnoj Bihaćkoj enklavi. Nažalost, na tom putu su zarobljeni i odvedeni u Bosansku Krupu, gdje su zajedno sa ostalim zatvorenicima iz vojnog zatvora koji se nalazi u sklopu osnovne škole Petar Kočić ubijeni, a nakon egzekucije tijela su bačena u 17 metara duboku jamu Zvečarku. Općinski vijećnik i poduzetnik Mirso Kaltak 2019. godine dao je sebi zavjet zbog 5 ubijenih Kaltaka koji su završili u Zvečarki i pokrenuo inicijativu za izgradnju spomenika. Ti momci su krenuli 7.7.1992. prema Bihaću da se probiju do 5. korpusa da bi se borili za ovu našu državu. Ja sam prolazeći gore tim putom često prema Bihaću, Cazinu, tu je bila samo jedna žuta traka okružena sa velikim šibljem crnovima i znao sam da su tu ekshumirani naši ovi momci. Prolazio sam, stajao, gledao, planirao i sam sa sebi rekao oni nisu zaradili da se dopusti da je gdje su bačeni, ubijeni i bačeni, da je trnje oko njih. Krenuo sam u akciju sam, posle se priključilo malo mješta na vrlo mali broj, ali rekao, hajde, počet ću pa ću vidjeti, vjerovatno će svijest se probuditi u nama, da se to obilježi, da se zna. Međutim, svaki dan je sve išlo teže i teže. Napravili smo prvu fazu, to je uređenje jame, zidanje stepenice i stalo se na tome.
ja sam vidio da to nije dovoljno, pošto prolaznik koji prolazi cestom, on to ne primjećuje. Jer to je dole u dubini neki 5-6 metara i sa ceste se to ne vidi. I posle sam malo sa prijateljima razgovarao, eto, i obećali su da će podržati. Podržali su, hvala im. Podržali su prvo u izgradnji samog objekta. Znači, tu je među prvima bili su Mašić Senad, Mašić Said, Mašić Nesib, zvani Baja. E sad na kraju su se priključili i momci iz Krupe. Znači, ja mislim da je Nedžad mu ime, a zovu ga Mrga. Ali on nije Mrga ovako, on je Mrga u srcu. U srcu je Mrga. I sad momak Hašim koji evo, i sad radi pri završetku ovoga. Tako da je to pri kraju. Jeste jedno vreme je bila pauza pošto je korona naišla. Financija od općine nismo ništa dobili, zatijevali smo više puta, menjali su se vlasti, većina u vijeću i tako dalje. Tako da nismo naišli na razumijevanje. Imali smo moralnu potporu. Ovo sam sve oko prijatelja i sa prijateljima. Jes nam pomogao Almir Hopovac za izgradnju kupole i ministar boračke populacije Esad Bašagić oko ograde je obezbijedio sredstva, tako da smo i to uradili. Ja im se zahvaljujem jednom i drugom. Spomen obilježje bit će otvoreno u subotu 3. augusta, upravo na dan njihove likvidacije, koje je izvršeno prije tačno 32 godine. Subota, 3. august, otvorenje, počinje program u 10 sati, znači bit će obezbeden prevoz od ovdje Sanskog mosta 8.45 ujutru. Idemo do Krupe. U Krupoj ćemo susreti se sa roditeljima iz Bosanske Krupe Jesenice. Tamo će se proučiti Fatiha u toj školi gdje su oni pobijeni. Odatle idemo na spomen obilježe gdje se nastavlja program. U ovom stravičnom zločinu ubijeni su Kaltak Emsud, Kaltak Enes, Kaltak Nezir, Kaltak Ferid, Kaltak Rasim iz Okreća, Omić Mirsad, Čehajić Ismet iz Pobrižja, te Alijagić Edin, Alijagić Fadil, Sejdić Tofik i Nasić Rasim iz Bosanske Krupe. Ovaj zločin kažnjen je sa minimalnim kaznama. 2019. godine pred Višim sudom u Beogradu Joja Plavanjac kao direktni izvršilac zločina osuđen je na 15 godina zatvora, a njegov pomoćnik u zločinu Narandžić na 7 godina. Nakon što je Regulatorna komisija za energiju u Federaciji Bosne i Hercegovine krajem juna odobrila prijedlog Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, cijena električne energije će od sutra 1. augusta za domaćinstva biti povećana za 10,4% te počinje primjena novog obračuna. Građane najviše brine lančano poskupljenje roba i usluga koje će povećanje cijena struje izazvati, a iz Elektroprivrede BiH su najavili da je ovo samo početak jer poskupljenje od 10% nije dovoljno da pokrije sve troškove i sanira gubitak koji iznosi 331 milion KM. Govoreći o poskupljenju struje, direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Sanel Vuljubašić rekao je na konferenciji za medije koja je održana nedugo nakon sjednice FERC-a, da je usklađivanje cijene energije neophodno i da je posljednje prije ove odluke pokrenuto 2011. godine, a odluka je donesena 2012. Mi smo pokrenuli postupak usklađivanja sa ulaznim troškovima. Nama su poskupile usluge transporta, poskupile su sve druge usluge, pa i od pošte koja nam radi uslugu printanja računa. Vodne naknade su nam poskupile. Sve što se moglo povećati u prošloj godini se povećalo, rekao je Buljubašić. On je također kazao da očekuje da će za 85% potrošača povećanje cijena iznositi 2,5 marke po računu. Poskupljenje od 7,29% se odnosi na vrtiće, studentske domove studenata, vjerske objekte, kuhinje humanitarnih organizacija i kupce iz kategorije ostala potrošnja.
Zbog nezavršenih radova u naselju Alagića polje, jedan broj mještana ovoga sanskog naselja susreće se s problemima u svakodnevnom životu. Prije više od mjesec dana provedene su radovi na izgradnji kanalizacijske mreže u jednom dijelu pomenutog naselja. Izvođači su nakon postavljanja kolektorske mreže sanirali radove osim dijela u dužini od oko 50 metara. Prema riječima Besima Gubelića, mještanina čija se kuća nalazi u neposrednoj blizini, izvođači su obećali da će posao završiti, ali od toga nije ništa bilo. Dodaje kako je jednom prilikom upao u kanal i zaradio povrede, te da nesavjesni pojedinci donose i bacaju otpad na ovo mjesto. Ovakvo stanje, kako kaže, traje već duže od 3 sedmice, a ova sporedna ulica se ne može koristiti. Otjera u zemlju i kaže da će doći, da garanti nikad ne izdoći da nas put. Nema nikoga da dođe da to. Ja ne mogu izaći autom, kao što vidiš. Nemam ja šta. I to njiha ne interesuje, nemaš se kome obravati kad je sve na godišnju. Reste nam, bilo je nezgode, vi ste upalo ove kanale. Ja sam doma odranuo se komad, ja sam pao unutra, imam ja sve, a nisam ja htio nikoga da teretim. Jedno sam ja ostao živ, jedno izašao. Reste nam ovako, to ovo je sad postalo da se baca tako sve što... Pa da, sad se baca sve, sve što stoji. To je za mali period, to će biti puno smeća još malo, ako ne zagrnu. A nisu vam rekao ništa kada će doći, kada ja mogu doći? Ja pitao onog jednog, pa da je on njima šef, kaže u ponedeljak, kao sad ovaj, idući. Pa bit ću i tad, pa će doći da zagrnu, ne znam. Nažalost, ovakvi primjeri nisu usamljeni, pa građani često svjedoče o nemaru i bahatosti izvođača javnih radova koji svoje obaveze često ne privode kraju. U prekrasnom ambijentu vodenog parka Sanski most sinoć je održan izbor za fotomodela Unsko-sanskog kantona, a titulu najbolje osvojila je Džejla Halilagić iz Sanskog mosta. U prepunoj sali vodenog parka 11 prekrasnih djevojaka predstavljale su općine i gradove Unsko-sanskog kantona na izboru za fotomodela. Noć mode, glamura i ljepote obilježila je ovu modnu manifestaciju koja je po prvi put održana u Sanskom mostu, gdje su djevojke zasjale u odjeći za mlade, prekrasnim svečanim toaletama te u prekrasnim vjenčanicama. Turizam i obrazovanje bili su u fokusu projekta, a djevojke su svojim predstavljanjem istakle turističke potencijale svojih općina i gradova. Osim impresivnih takmičarki, publika je uživala u bogatom show programu, uključujući i muzički nastup Elvina Bajrića. 6 prvoplasiranih djevojaka steklo je pravo sudjelovanja na izboru za fotomodela Federacije BiH, koje će se održati u Bihaću, gdje će se susresti sa predstavnicima ostalih kantona. Predivno, zaista je lijepo iskustvo i doživljaj i nadam se da će se nastup baviti sa ovim i biti što bolja u ovome što voli. Evo, zaista čast mi je da mogu reći da smo uspješno završili izbor za fotomodela Unsko-sanskog kantona. Ove godine domaćin je bio grad Sanski most i zaista smo uživjeli na Models Campu 3 dana u ovom prekrasnom gradu. Imali smo 11 predstavnica općine i gradova Unsko-sanskog kantona koji su se borile za laskavu titulu. 6 djevojaka se plasiralo dalje. Veliko hvala gradonačelniku, odnosno načelniku općine, direktoru turističke zajednice i svim sponzorima i pokroviteljom bez kojih ovaj projekat se ne bi ni desio. Bilo je zaista predivno, djevojke su obilazile turističke potencijale, imali smo radionicu u općini gdje su djevojke naučile kako pokrenuti vlastiti biznis. Ovaj projekat podržava edukaciju, rast i razvoj mlade žene. Jako veliku pažnju posvećujemo i turističkim potencijalima Bosne i Hercegovine i trudimo se na najbolji način plasirati upravo turističke poruke. Ono što mogu reći je da će izbor za fotomodela Federacije Bosne i Hercegovine biti u Bihaću, u septembru i ovih 6 prekrasnih dama predstavljaće ovaj kanton.
Projekat je podržan od strane općine Sanski most i turističke zajednice općine Sanski most, kao i brojnih sponzora. Organizator projekta je agencija Fashion M, a jedan od medijskih pokrovitelja bila je i radio televizija San. Ovaj spektakularni događaj oduševio je publiku i svakako dao priliku mladim talentima da zablistaju na modnoj sceni. U okviru ovogodišnje manifestacije Ljeto na Sani sinoć je na ljetnoj pozornici Malog parka na Zdeni održan još jedan muzički događaj na kojem je nastupio Ferid Avdić i Šeherston Band. Ferid Avdić, BH pjevač narodne muzike u pratnji Šeherston Benda iz Sarajeva, održao je sinoć koncert u Malom parku. Ovaj muzički događaj održan je u okviru ovogodišnje manifestacije Ljeto na Sani, okupio je veliki broj posjetilaca koji su imali priliku uživati u provjerenim hitovima ovog popularnog pjevača, a raznovrsnim muzičkim repertoarom uspjeli su napraviti sjajnu atmosferu. Manifestacija Ljeto na Sani nastavlja se i u narednim danima različitim programima. Večeras će biti održani tradicionalni noćni skokovi sa gradskog mosta. Kao i ranijih godina, građani Sanske i susjednih općina te brojni turisti koji u ljetnom periodu posjećuju grad na devet rijeka i ovoga ljeta imaju priliku uživati u prigodnim sadržajima kulturno-zabavne manifestacije Ljeto na Sani. Mlade sanske odbojkašice bogatije su za još jedan osvojen vrijedan pehar, ali i za dodatno igračko iskustvo. Povodom obilježavanja 20 godina odbojke u ključu, u ovom gradu je održan odbojkaški turnir, a doprinos proslavi značajnog jubileja dao je i ženski odbojkaški klub Sana i Sanskog mosta, koji je nastupio sa mješovitom ekipom kadetkinja i juniorki. Pored mladih sanskih odbojkašica još su učestvovale dvije ekipe kluba domaćina i dvije ekipe veteranki ključa, te reprezentacija našeg kantona u odbojci 2008. godište, koja se priprema za tradicionalni veliki turnir Igre prijateljstva, čiji je domaćin ove godine krajem augusta hrvatski grad Rijeka. Sanjanke su turnir odigrale odlično, ostvarile dvije pobjede, ali su u finalu poražene od iskusnih veteranki ključa, te zasluženo podigle pehar za osvojeno drugo mjesto. Uz to su bogatije za još jedno dodatno igračko iskustvo. Za uspjeh ekipe Sane zasluženo je 8 igračica i to Medina Kadirić, Neila Sinanović, Hana Handanagić, Ena Drobić, Amelija Rakanović, Sumeja Habibović, Amila Jakupović i Amela Aganović. Trener i predsjednik Žoka Sana Idris Agambegović kaže da je na turniru sve bilo super, odlična organizacija, te je čestitao domaćinima sretnu godišnjicu kluba. Svakako čestitke je uputio i svojim mladim igračicama. Obzirom da nismo u trenažnom procesu već skoro mjesec dana, može se reći da smo igrali odlično, rekao je Agambegović. Recimo da su sve selekcije Sanskog odbojkaškog kluba na zasluženoj ljetnoj pauzi, a pripreme za novu sezonu u Omladinskoj ligi u SK počinju početkom septembra, kada će biti i upis novih članica u ovaj uzorni sportski kolektiv. Do kraja informativne emisije pogledajte i prognozu vremena. U Sanskom mostu danas je bilo vedro, vjetar slab, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 15, a maksimalna dnevna 30 stepeni. Sutra će u našem gradu biti pretežno vedro, vjetar slab do umjeren sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 14, a maksimalna dnevna 35 stepeni Celzijusa. Daljnji porast temperature zraka u cijeloj će zemlji pogoršati biometeorološke prilike. Meteoropati i hronični bolesnici mogu osjećati manjak energije i radnog elana, a poseban oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Svima se preporučuje izbjegavati fizičke napore u najtoplijem dijelu dana.
Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika sana. Učinite to i sutra u 18:30. Do gledanja.